Uvaženi hrvatski vitezovi, oni koji su ovdje živi, oni koji ste živi, a niste ovdje, obitelji, bližnji, oni koji nisu među nama. Ja sam pomalo već sam sebi dojadio, ali i u dosadi ima nekog zadovoljstva, ponavljajući stvari za koje mislim da nakon 30 godina moramo ponavljati, prvo zato jer su istina, važna istina, i zato što dolaze novi ljudi, nova djeca, nove generacije koje se ne mogu sjećati jer nisu preživjeli. Hrvatsku je obranio mali broj dobrih ljudi, malo dobrih ljudi. U Oluji kažemo da je 200.000 ljudi sudjelovalo, ali svega nekoliko desetaka, a i manje u borbenim djelovima. 1991. godine, kada je Hrvatska branjena, da bi se kasnije uopće imalo što oslobađati, u tome je sudjelovalo tako malo, tako bolno mali broj dragovoljaca, tako bolno mali broj ljudi iz uglavnom krajeva Hrvatske u kojoj nema heroina i svile, u kojoj nema velikih novaca i velikih škola. To je narod. To su Hercegovci, Vlaji Dalmacije, Slavonci, Zagorci, pa i Voduli, ljudi iz naroda. Manje ljudi iz centra velikih gradova. Malo dobrih ljudi je zaslužilo da ih se za života, a i nakon života pamti, da ih se štuje i ne kažu bez razloga da čovjek umire dva puta. Prvi puta kada mu odumru srce pa onda mozak i drugi puta kada ga prekrije maglo zaborava i kada se o njemu više ne govori, kada ga niko ne spominje, kada zaraste u travu, onu figurativnu travu, plavu travu, zaborava. Hrvati u Bosni i Hercegovini su jedan od tri konstitutivna naroda i kad to kažem, to zvuči opet kao nekakva knjigovodstvena veličina iz nekakvog dvostrukog sustava unosa. To zvuči hladno, oporo, međutim Hrvati su neiskorenjiv narod ovog prostora, jednako kao i Srbi i Bošnjaci. Razlike nema. Kao što se moramo sjećati ljudi koji su branili, obranili i oslobodili i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, jednako tako se moramo sjećati i 90. i 91. godine i onih koji su svojim zapaljenim govorima, neodgovornošću, lupetanjem i glupošću, a budala je Bog čuva, nažalost na krivi način, izazvali taj rat. Svako ko želi osjetiti dašak tog vremena, probati shvatiti što se događalo, još važnije osjetiti što se događalo, neka pogleda one prve dane svibnja 1991. godine, kada je narod ovog kraja Širokog Brijega, tada Lištice jedno vrijeme, i zapadne Hercegovine stao pred tenkove Jugoslavenske narodne armije koji su iz Mostara navodno išli u Duvno, u Duvansko polje. Ko zna gdje su išli, i ovaj narod je s jedne strane pokazao jednu visoko produhovljeno mirotvorstvo, civiliziranost, pristojnost, to su bilježile kamere, svaki trenutak tih događanja ostaje zapisan za vječnost. Ali isto tako pokazao i promućurnost, lukavost, pronicalnost. Jer znali su što se sprema i znali su i osjećali, još važnije osjećali, šta će se iz svega toga izroditi. Izrodio se rat, rat za koji nije bilo dovoljno upozorenje, ono što se događalo u Hrvatskoj mjesecima ranije, još gori rat, još teži rat, sa još većim posljedicama. Taj rat je završio 1995. godine, zahvaljujući, odakle da krenemo, američkim avionima, ne jer nisu sudjelovali u bombardiranju Srba, britanskim, francuskim i njemačkim, britanskim i francuskim, domenom. Ali rat je završio na način na koji je završio i kada je definitivno završio, uglavnom zahvaljujući djelovanju i hrabrosti hrvatskih gardijskih brigada, brigada Hrvatskog vijeća obrane, i da budemo pošteni, da budemo iskreni, i naših saveznika i zadnje Bosne i Hercegovine, ali kao što kaže u Sinju, ništa od toga. Nema od toga ništa bez hrvatskih brigada koje su došle pred Banja Luku i koje su natjerali tadašnjeg neprijatelja i protivnika, a nadam se danas saveznika, suradnika i sugovornika srpski narod Bosne i Hercegovine, kao i bošnjački narod Bosne i Hercegovine, tek tada su i Milošević i Tuđman mogli otići u Dayton i tamo predstavljati hrvatski narod Bosne i Hercegovine i srpski narod Bosne i Hercegovine. To stjecajem okolnosti, u stvari ne slučajno, nisu
imate Boban dva značajna utjecajna čovjeka, svako na svoj način u ovom prostoru, nego to bio hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Zašto to govorim? Zato što iz tog pravnog fakta sve proističe i proizlazi i hrvatska odgovornost, odgovornost Zagreba za ono što se događa u Bosni i Hercegovini, da je se čuva, da se pazi na to, da se taj poredak ne urušava, da se igra pošteno i da svaki narod bude jednak. Ovog puta, hvala Bogu, jedino što imamo na raspolaganju su riječi, uvjerljivost i upornost. U Bosni i Hercegovini oružja nema. Kome to treba objašnjavati? Onima koji nas plaše izbijanjem rata, sukoba i nemira svaki dan. Međunarodnim zajedničarima iz Sarajeva, unitaristima, izbiće rata u Bosni i Hercegovini. Čima? Ja sam bio diplomat nego što sam se otisnuo u uzburkano more i magle politike. Bosna i Hercegovina je prema aneksu 1B Daytonskog sporazuma razoružana zemlja. Ta opasnost ne prijeti. Od nas je puno budala, govori Ivo Andrić da budala ima svugdje na svijetu, ali da je kod nas vjerojatno centrala. E pa, mi u toj centrali ne živimo, ko živi neka hoće. Ovaj narod je pokazao svoju pamet, svoju pronicavost, svoju upornost, neiskorjenjivost, svoju ekonomsku žilavost već godinama. Ja mogu iskazati samo svoj respekt i divljenje i iz tihova one pjesme Dođe da vidiš, dođe da se diviš. I za kraj, uz srčane i tople čestitke za vjerojatno najveći, jedan od najvećih blagdana zaštitnice Vele Gospe u našem narodu i našoj kulturi i civilizaciji, posebno i južnih hrvatskih krajeva odigrala igra jednu nemjerljivu ulogu. Želim još reći, dakle, da sam neki dan bio možda malo oštar u ocjeni i procjeni i opisu nekih događaja u Bosni i Hercegovini koje imam pravo i obavezu komentirati kao hrvatski predsjednik. Dakle, dokle god visoki predstavnici, pogodim dao mandat, Vijeće sigurnosti ili neki centar vlasti u Parizu, Berlinu ili Londonu, to nije jasno, dokle god budu imali instinkta, interesa i volje mijenjati zakone ove zemlje ukazima, tako da bi postigli ovo ili ono, podigli optužnicu za izmišljeno novo kazneno djelo protiv Pere, Marka, Milorada ili Muhameda, a nemaju vremena i interesa promijeniti izborni zakon ove zemlje, što mogu jednim potpisom Pera i omogućiti, odnosno onemogućiti da Hrvatima predstavnike u predsjedništvo biraju oni koji to nisu Hrvati, dokle god je ta olovka u jednom trenutku laka kao pero, a u drugom času teža od mramorne gromade, ja u takvu pravdu ne vjerujem. I moja dužnost je da to ne govorim. Uz iskrenu želju i maksimalan doprinos koji mogu dati i koji vjerujem i hrvatska vlada može dati i daje, da ovo bude jedna uređena, funkcionalna država u kojoj žive i Hrvati kao konstitutivni narod, za čiju sudbinu mi imamo odgovornost i ograničena sredstva i politička, vojna, ne spominjem jer o tome ne razgovaramo i toga više nema, ekonomska, ali s druge strane imamo oko Hrvatska i Zagreb poziciju da smo u međunarodnoj konstelaciji jače nego što smo bili prije 20 godina, prije 30 godina, vjerojatno jače nego ikada, ali tu svoju snagu, tu svoju legitimnu snagu ne koristimo iz čudnih razloga. Dakle, god je tako, treba govoriti, treba dosađivati, treba biti naporan, treba biti uporan, mirotvoran, kao one djevojke i žene iz svibnja 1991. godine. Tada su pokušavali zaustaviti rat, nisu uspjeli. Mi danas pokušavamo zaustaviti glupost i nepravdu, ne rat, ratne prijedne. Ali u gluposti i nepravdi živjeti nećemo. Ta centrala gluposti neka ide neki drugi. Sretan vam blagdan Vele Gospe, hvala vam na krasnom, toplom i ljudskom dočeku, ne mogu ga zaboraviti. Živjela Hercegovina, živjela Bosna i Hercegovina, živio hrvatski narod Bosne i Hercegovine. Bravo.